Dakle, evo danas smo potpisali jedan velike vrijednosti ugovor, 996 milijuna kuna operativnog programa konkurentnosti i kohezija iz vrlo važnog i prioritetnog cilja za Republiku Hrvatsku, a to je daljnje ulaganje u znanost, obrazovanje, vještine i cjeloživotno učenje. Projekt e-škole koji je imao svoju pilot fazu, koji se vrlo uspješno pokazao, i ovo je jedan velik nastavak provedbe zapravo tog projekta kako bi u cijeloj Republici Hrvatskoj gotovo sve srednje i osnovne škole podigli na jednu veću digitalnu razinu, uključujući informacijsko-komunikacijske tehnologije, omogućavali kvalitetnije nastavne i znanstvene procese i na jedan način, evo i sada, već omogućili i daljnje mogućnosti online nastave i online učenja ukoliko to bude bilo potrebno. Dakle, gotovo 1 milijarda kuna, kao što sam spomenula, vrijednosti ulaganja u ovaj projekt samo iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, a u cijelom ovom programskom razdoblju gotovo 3,1 milijarda kuna uložena u sustav znanosti i obrazovanja. Kako smo na početku programiranja novog programskog razdoblja 2021-2027 sa ovakvim projektima nastaviti ćemo i dalje, upravo u procesu digitalizacije kompletno javne uprave, a naravno i svih sastavnica koje čine pojedine resore. Hvala vam.